Je povodan dana zapovjedništva specijalnih snaga svim djelatnim i umirovljenim pripadnicama i pripadnicima. Pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske. U čin stožernog narednika promiču se nadnarednik Alen Babić. Poginulih, od toga ne volim prebrojavati, ali slučajno to znam, skoro 30 iz Bosne i Hercegovine. Požalio mi se prijatelj neki dan, Duvnjak, 7 Duvnjaka iz tog malog mjesta, dakle cijela Hrvatska i Bosna i Hercegovina u obrani i stvaranju Hrvatske. To je naziv jednog američkog filma prije 25 godina, Malo dobrih ili malo pravih ljudi, i sve se na kraju u svakom poslu, a posebno u ratu gdje se gine, svodi na malo dobrih ljudi. Radi u stroju, što je jako teško, naravno, nego neko ko je kapetan, recimo, ne, kad zamišljaju vojnika, u stvari ne zamišljaju generala, specijalca. Ovaj događaj je bio u startu zamišljen malo drugačije, vi ste tu trebali biti i s ministrom obrane, a i sa svojim vojnim savjetnikom, najmo tako nazvati, načelnika glavnog stožera, zbog neodgodivih obveza oni se nisu pojavili. Pitaću vas ono što sam vas pitala je prije nekoliko dana. Jeste li i dalje skloni sjednici Vijeća za obranu, odnosno hoćete li tražiti sazivanje sjednice Vijeća za obranu zbog borbenih aviona? Jeste pitali zadnji puta za Vijeće za nacionalnu sigurnost? Za obranu. Za obranu ste pitali. Naime, ja sam ovaj danas događaj pristao odgoditi da bi ministar stigao, ali nije stigao jer ima briefing u vladi na koji je došao i načelnik glavnog stožera. Ja sam njegov vrhovni zapovjednik, on je moj savjetnik kao što je ministar. Ja sam